Drugi mjesec u godini ima dan zaljubljenih, ima noć za dodjelu Oscara, ima maškare, ali najvažnije od svega ima i zanimljive nove igre. Nećemo te igre igrati na Valentinovo, niti će one biti politički korektne poput filmova nominiranih za Oscara, ali stvarno je teško ne prepoznati rasnu korektnost u bicepsima Terija Cruza i pravu romantiku u zvuku auspuha pri vožnji relija. Nakon 5 godina razvoja i 3 odgode, napokon nam stiže Crackdown 3, futuristički naslov u kojem skačemo s nebodera i golim rukama bacamo tenkove u zrak. I da, imamo bacač eksplozivnih patkica, ako ste se pitali. Na glavnog lika glumi legendarni Terry Crews, no prava zvijezda Crackdowna 3 trebala bi biti totalna destrukcija, barem u multiplayeru, gdje će igra za uništavanje okoliša vući snagu iz oblaka. Ne doslovno iz oblaka, nego Microsoft za to ima tehnologiju koja matematičke zadatke ne mora računati na prste. Nije prošla ni godina dana, a već nam dolazi novi Far Cry. Doduše, nije ovo baš skroz nova igra, već svojevrsni nastavak priče iz petog dijela. Dok stvarnu Ameriku trenutno trese polarna zima, izmišljenu Ameriku u Far Cry New Dawnu drma neko hiper-hippie proljeće i sve je nakon apokalipse šareno i kričavo. Nije se igra pretvorila u Fortnite, ne brinite, ali će zato imati neke nove stvari, kao što su sakupljanje resursa, nadograđivanje baze i divlje svinje koje vole prevrtati neprijatelje. Pravo vesela postapokalipsa počinje sredinom ovog mjeseca. Ako ste se ikad zapitali je li jači Goku, Naruto ili možda ipak Yu-Gi-Oh, konačno ćete dobiti odgovor uz igru Jump Force. Nova ambiciozna tučnjava suprotstavit će 33 borca iz 13 japanskih animea i mangi kroz format borbe 3x3. A borbe će se odvijati na lokacijama iz stvarnoga svijeta, kao što su ulice Pariza, New Yorka, Hong Konga i drugih gradova. Igru inače možete besplatno isprobati kroz otvoreno beta testiranje, ali morate požuriti jer to vrijedi samo za prvu subotu u ovom mjesecu. Nadamo se da ste nadogradili kompove jer uskoro izlazi jedna od najzahtjevnijih igara ove generacije. Metro Exodus je naložio svoju lokomotivu zvanu Aurora te će prikazati raskošnu ljepotu ruskih krajolika u postapokaliptičnom izdanju. Biće to u prvom redu linearna pucačina, ali neke lokacije moći ćemo slobodno istraživati kako bismo u smeću pronašli nadogradnje za svoja oružja. Prijašnje igre u serijalu uvijek su imale odličnu prezentaciju i izvrstan ugođaj, pa ne sumnjamo da će Metro Exodus da se dostaviti sasvim novu razinu grafičke kvalitete. Više nekako sumnjamo da će naš trenutni hardware biti spreman za to. Gameri nikada do sada nisu dobili poštenu Iron Man igru, ali to bi se sada moglo promijeniti, samo ne sa službenom Iron Man igrom, već s novim naslovom tvoraca Mass Effect i Dragon Age serijala. Anthem je kooperativna pucačina u kojoj istražujemo fantastični svijet pomoću odjela zvanih Javelins, gađamo neprijatelje iz kojih izlaze brojke umjesto krvi te plešemo koristeći emote plesove. Ukratko, ovo je novi Destiny, odnosno igra koja to želi biti, a o njezinom uspjehu vjerojatno će ovisiti sudbina ekipe iz BioWare-a. A kako to biva u zadnje vrijeme s igrama Electronic Arts-a, Anthem će se moći zaigrati od sredine mjeseca ako ste pretplatnik Access usluge na PC-u ili Xbox-u, dok će svi ostali igrati na službeni dan izlaska zadnjeg petka u mjesecu. Dirt Rally 2 sedma je igra u Dirt serijalu, ali prva koja 19 godina kasnije koristi oznaku 2.0 iz legendarnog Colin McRae Rallya 2.0. Simulaciji okrenuti Dirt Rally 2 odnest će nas u Argentinu, Poljsku, Španjolsku i druge zemlje, a imat će i potpuno licencirano rally cross natjecanje. Na samim stazama svjedočit ćemo degradaciji površine po kojoj vozimo i većem utjecaju meteoroloških prilika na samu vožnju. Osim modernih jurilica vozit ćemo i neke legendarne aute, a novi tutoriali naučit će nas vještini prilagođavanja vozila za utrku. Iz igre koje smo upravo naveli tijekom drugog mjeseca igrat ćemo još Trials Rising, novu LEGO igru i ekspanziju za Civilization 6. I izlazi čak i jedna simulacija odbojke, ne biste vjerovali. No, puni popis igara za drugi mjesec pronaći ćete na HCL portalu, kao i uvijek imate link u opisu ovog videa, a tamo nam napišite koje naslove vi planirate zaigrati u ovih kratkih 28 dana. Ej, bacite nam također like na ovaj video ako vam se svidio, a ako se pretplatite na naš kanal,
bit će vam puno lakše za Valentinovo. To je znanstveno dokazano od strane znanstvenika. I bit ćete bolja osoba isto, tako da nema smisla ne pretplatiti se. Vidimo se.